Zdravo svima, prvo sam uvukla sline, iskašljala se, kao da krenem, nije vrijeme da krenem, ali nema veze. Ne vodu pored mene, vidjet ćemo kako će ovaj video teći i naravno svakih početak želim da drugačiji. Nisam vas ni pozdravila, dobrodošli u moj video snimak. Moj YouTube kanal Visoka Deveka, ja sam Sofiji, imam 32 godine, riba i jarac sam u horoskopu, Venera u biku, mesec u vagi, Mars u Jarcu i Merkur u Vodoliji. A, sunce mi je u prvoj kući i a, to znači da sam ja, čim se pojavim, ne možda mene primetite. Šalim se. Ne šalim se, to je istina, ali a, evo, introduction je bio skroz drugačiji. Ja sam odlučila da u ovom videosnimku otkrijem nešto, mislim, otkrijem pričam jednu temu koja je jedna draga devojka postavila a, pitanje slash komentar u, u, u mom prošlom video koji sam snimila juče. Pardon. Ona, I a, jednostavno a, smatram da, da treba i taj deo da znate, ali naravno bit će manje tema, manje takvih video snimaka na moj video snimku. Pre sam dosta pričala o tome <kuh> da sam bila u Indiji, ti video snimci su na private stavljeni, apsolutno, moja apsolutno favorite a, a reč, apsolutno sam pričala o tome, ali zašto ne rado priča osoba? zato što ima nelagod u vezi toga. Verovatno zato što a, da, da je mogla u prošlosti da promeni neke stvari, verovatno bi promenila. I to pokušava a, da izbegao na neki način. O čemu pričam u prošli video i je jedan komentar koji je Drag, draga devojka, ostavila, nisam se spremila za ovaj video snimak, tako da zaborila sam tačno ime. A, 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 Sve to komentara ti ćeš se vratno prepoznati. Hvala ti jer ovaj video snimak a, će nastati zbog tvoje želje da snimim nešto o tome. Ja sam ti vratila komentar, a, nema što je mno, mnogo o tome da se priča, to je što prvo što, što, pa, što... mi je palo na pamet, što sam odgovorila, ali apsolutno ima i kako da se priča. Ali, naravno ću ja biti uh, da ja to lepo upakujem, da to, da to bude, razumeš, ublaženo, da ne mislim da sam toliki idiot, ali svako ima svoje, ono, kako se kaže, stvari gdje je jak, da je slab i apsolutno uh, jedna sfera u mom životu uh, nije ugašena, ali ja konstantno bežim od nje. To je karijera, to je posao, to je kad treba da se dođe u kontakt sa, ne, ne mora da znači, ali većim brojem ljudi jer a, ja sam osoba jedan na jedan. Apsolutno, moja favorite a, reč, a, ja moram da kad kažem apsolutno da ja je iskuliram jer očigledno je to moja ono a, posljedica nečitanja srpskog jezika a, i, i, i siromaštvo mojih reći i apsolutno možda uzrečica. Ili kad nemam šta da kažem, ja to kažem. Ali apsolutno, ako mene je sve ono crno ili Tako da, sve je aps apsolutno. Ima neka pesma apsolutno. A onaj... Zalučala sam svojim rečima. Ne znam sad da se vratim. Nema editovanja, nema, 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 nema. Nema, nema. Ja sam, ja sam odlučila da mali deo otkrije ono što, što je moja tajna slash javna tajna slash opet kažem ono što bi ja želela da promeni u prošlosti, ali nažalost nemamo dva puta jednu mladost i slično. Ja sam završila školu za ekonomsku školu u Srbiji, slash u zato što je ekonomska uh, u Pančevu i ugostiteljska jedna te ista škola uh, za kuvara. Uh, u toj dobi, uh, ja sam strašno patila za osnovnom školom, uh, zato što u srednjoj školi su došli, uh, došli seljaci sa, sa drugih, uh, iz drugih uh, mesta okolnih u Pančevu i uh, to se mene nije svidjelo Uh, naravno, moram pred priču uh, da, da, ljud, ljudima, da ljude upoznam sa, sa mojom pričom zašto, meni, uh, zašto je meni danas uh, posao slash karijera. Izgleda mi na ovo uzreći sa slash uh, i dvučan šlajm. Bardo, nira, majke mi. Ova, ja sam, uh, i kad sam došla u srednju školu, jednostavno vidjeli su neku pečurku, uh, odnosno mene, neku frizuricu neku osobicu koja tako, razumeš, ide, koja je vesela i koja je zaista ono ima muda i raspoložena da cima ima profesora. To je jedino što je meni bilo... <gled> ja sam prva bila kad treba da se cima neko, ja sam prva skočila bi. Međutim, ove, to je moja cool strana bila, ali apsolutno, opet kažem, a ljudi koji su došli s okolnih mjesta iz a, oko Pančeva u tu Pančevačku školu a, ja sam njima bila. onako, blago rečeno zanimljiva. blago rečeno čudna i uvijek sam izgledala androgeno i, i kao zašto je ovaj, ovaj dečak zapravo devojčica i zašto je zašto zašto nosite zvonarice <laughs> Na primer, uh, jabolka sem patela za osnovno šolom, ker sem tam osem g. izgradila družstvo. <kak> Nisam bila predmet izmejevanja. Dok v srednjoj, uh, sem absolutno, absolutno, absolutno. Terrara, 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 mulibuli, pa ste se tu, ste se tu! Aha! jednim ja oku gleda a, jednostavno pređi na stvar za sestru kaže Kaži što nemaš karijeru zašto ne želiš čega se plašiš šta, šta, šta je problem reci pljuni ajde budi Budi otvorena knjiga reci onaj a, jednostavno ne, ne znam zašto ne mogu tečno da pričam o tome vjerojatno zato što nije bolno zato što ja sva, smatram tinejdžarsko doba zapravo a, jako jako zanimljivo, jako burno. I... <coughs> Morat ću vodu, druzo. Sjetit ću se gdje sam, sam stala. Dakle, tineđarsko doba je tako da... Da su deca su, su malo eto, više živahnija i onaj, onaj koji, je, koji je zanimljiv drugačiji i uh, uh, jednostavno uh, izvaja se iz mase, uh, neki će da, da veličaju tu osobu, neki će da je, pokušavaju da je, da je, a, koje reći da upotrebim, ali naprosto zajebavaju. E, tako, a, u tom periodu a, ja sam strašno izbjegavala školu, imala sam mnogo izostanaka, ostanaka, Patala sam za osnovnom školom, prvi razred sam ponavljala a, i došla sam u razred koji je Ja se ne sjećam mog prvog razreda, sjećam se drugog jer sam s njima nastojala dalje, ali prvi razred. Wow, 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 wow. Eto, to, toliko o tome i mojoj moje školi. da sam posle um, m, ne, ne, ne neću reći posla reći što je bilo u školi. U školi je bilo da, da sam iz sre, osnovne škole jedna, jedina drugarica koja je prešla sa mnom i u srednju, u isti razred a, je bila moja drugarica Marija. Ona ovaj video vjerojatno ne gleda, ako, ako gledaš... A, a, Dan danas kad sam u Pančevu, ali nisam u Pančevu, mi se čujemo, vidimo, imamo se na moj deaktivirani Instagram. Maja je nekako koji je iz osnovne škole prešao, prešla također u, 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 um, u srednju i ona je bila... Bila je ovako muškobanjasta. I, ali jako, jako lepa i bila je a, baš onako sa svima super. Niko nije smjela da je zajebava jer je ona imala iza sebe i, i, i dečka i, i ljude koji su, koji su u panču bili a, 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 opasne facije. odnosno su također i Romi. A, gde, gde jednostavno kad, kad je ona u školi, mene niko nije smjela da zajebava jer smo bili a, Tada, kot brati sestra. Ampak, absolutno, apsol, absolutno. Moram da najdem pesko za ured. In Majaka ni v šoli. Majaka je. Jaz sem ona bila kot jelka. Zato što bi me uh, obaj, uh, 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 deca v šoli od pozavlja gađala papiričima v moji pečulki. Um, <klično> Ali to nije bilo nekako kao ono američko zlostavljanje ili ne znam šta. Apsolutno sam ja vidjela da, da svi, svi ljudi koji su mi zezali donekle su i simpatisali jer, uh, jer jer ja znam koji, koji način su oni meni zezali. Jednostavno, ja, ja nisam bila ona osoba koja, je, de, koja nema samopoznanje, koja je sjebana i koja je depresivna već doći svaki put u školi nasmena raspoložena istim ljudima koji su me, razumeš, ano, kitili kao jelku, apsolutno da budem, a, da budem cool i, i da, da oprostim. Ali, uh, nije, nije u meni postojalo uh, tog, um, tog nekog, te neke žrtve i uh, kao osjećaja da, da, da sam ja predmet ismijavanja, jer ja u osnovnoj to nisam doživjela. U srednje, kažem, zašto je možda u manjim mjestima ti ljudi koji su došli, nije postala osoba. A, tako, a, taj, takav dečak, feminine koji je apsolutno i njima bio zanimljiv. <tok> ja sam izbjegavala školu sve više, više i više. Jer generalno sam u životu takva, a, kad me neke stvari ne zanimaju, nema me tamo, neće mi ući u glavu, neću se zanimati time, a ne, neću gubiti vreme za nešto što mi neće doneti... A, fan, neke, neke koristi imati od toga, takva sam. Posle srednje škole a, sam otišla nazad u muzičku školu, kao dete sam svirala violinu, a, otišla sam na, na solo pevanje <klično> i uporedno sam imala klavir, naravno i solfeđo. Međutim, posle tek treće godine, ja sam otišla, pauza je postala između, između srednje i, i, uh, i, i muzičke, jer uh, sam. Uh, jer toga iskusao u srednje školi vi ne želite negdje dalje idete. jednostavno vi ste usrli ste motku. Ono, uh, shvatili ste da samim tim što ste tada još uh, neosvećena, ne ne tih tih. Uh, osjećaja, jer sam ja tek u 22.3. saznala za, za transrodnost. Prvo generalno, a poslije i moju. A, mislim, to je cijel odgovor zašto sam ja toliko feminine bila, ali... A, poslije tog iskustva negativnog vi ne želite više da sa ljudima. Jednostavno, to je ukorenjeno, to je... To je a, jako sam stvorena za sve lepe stvari, za, za sve nešto što zato što je mir, ljubav i, i, i sloga i, i a, nešto gde, gde u mom, mom svetu ne postoji a, neko maltretiranje zbog toga što je neko drugačiji, a svi smo mi drugačiji, ne? Ove, I tako da posle toga sam se vratila muzičkoj, ali nisam nastala sa... sa sa redovnim školovanjem, jer sam se presela za Nemačku. Presela sam za Nemačku i tražila sam apsolutno, apsolutno, apsolutno dalje i klavir i pevanje. Međutim, klavir je bio neki nemac profesor koji apsolutno me nije, apsolutno, me nije držao i nisam imala tu strast da ja nastavim dalje sa pevanjem, jer jer mi je ubio tu želju, volju, šta god. Uh, nastala sam dalje sa pevanjem i dobrih, uh, pa dobrih pet godina. Uh, ovaj, u Nemačkoj privatnih časova sam imala gdje <hle> sam nakon toga i prestala jer sam, jer uh, glas u pravcu koji mi se razvio, klasično pevanje je bilo u pitanju, mi se nije svidjelo i stvari koje sam ja osam slušala nisam mogla pevati. U 2012. sam također i snimila jednu pesmu. Moja muzika i tekst, aranžman Marko Kon, spot i radijom Dejan Milićević. I to je nešto što je bio početak moje muzičke karijere. Dalje je bilo ekstremno skupo da ja snimam spotove i slično. Naravno da moja transronost uh, uh, veliki utjecaj ima u tome što, što ja ne želim karijeru ili izbjegavam. Uh, samim tim, uh, prije ili kasnije kada, kada moj pol promenim i naša što se verovatno od uvek mene podsvesno potiskivalo uh, će nadam se razrešiti, ublažiti celu tu moju bol i, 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 i uh, da kažem moje osustvo od, od, od society, od društva, od, od tih uh, tog nečega što je što je neminovno, što, što moramo, što trebamo, da imamo uh, iskustvo, da steknemo osjećaje kako je raditi sa ljudima i, i i umeće kako se kaže skills pa umeće ne skills za za karijeru, za rad i i to nešto što će nas gurati unaprijed jer biti u u, u, u u uključen u društvo i integriran je jako jako bitno, ako to nemate kao što ja nemam i kao što sam se ekstremno trudila da da ne budem u, u ovo nemačko društvo um, u taj sistem ubačena um, jer apsolutno se ni, nikada moj personaliti nije uklapao u to niti sam ja željela i većito dete sam to to dete u meni sam već gajala i radila samo stvari koje, koje meni prijaju koje koji će mi doneti taj hedonizam i to nešto što to nešto što, što će samo meni taj moj svet uh, imaginacije i to kakva ja jesam po prirodi neće moći da da mi sruši odnosno Uvijek sam maštala, uvijek mi je to, taj, taj beg od realnosti, zapravo to je bila moja realnost, taj neka mašta i to nešto kakva ja jesam, jednostavno kako bi se upustila u, u da radim ili da, da probam da budem među ljudima koje mi nisu bliski prijatelji, srušio bi mi se taj neki moj svet koji, koji će je na, opet no, se vraćamo na horoskop, je na riba u horoskopu posjeduje I, i, i ribe su takve ako ih ne podržavate ili omalavažavate ili nešto što, što one imaju kao ideju, kao cilj. Ako, ako im to narušavate i podištavate, oni će jednostavno otplivati dalje jer oni ne mogu da u tom neskladu, nemiru i, i ljudi koji ih ne razumeju, jednostavno previše smo senzitivni. Da, to nije izgovor, ali mislim da veliku ulogu igra moja transrodnost. I, i kasno, kas, ka, kas, kasni, kasna odluka da ja da uradim samu tranziciju, da započnem tranziciju, je, je odvlačilo i, i taj početak karijere ili slično malo je stvari koje sam puno je stvari i talenta koje sam ja imala, koje sam željela da osvarim, ali ništa mi nije držalo pažnju. Ja sam generalna takva osoba. Naravno, ovo nije izgovor i slično. Imam a, najbolju a, prijateljicu koja je a, koja je isto osoba i koja poradiš sa mnom ima apsolutno karijeru koja mogu ljude pozavide i iskustvo unazad u dosta branši tako da, tako da ona je imala isto jako burno iskustvo što se tiče škole društva i slično ali ona je drugačiji karakter drugačije priče drugačije iz dvije različite dru, druge zemlje smo porodice i, i, i sve ostalo tako da nije mi to izgovor da mogu da promenim, a možda bi, uh, ne znam šta bi promijenila. Jednostavno, a nekoga jednostavno dublje ostavlja taj neki... Mislim da je škola odigrala ogromnu ulogu u cijelom tom posle moje odluci da, da budem osoba više introvertna i da budem da više živim taj neki svoj život, način koji ja želim da se borim a, za svoja, po svojim pravilima da idem u životu. Odlutali su mi malo misli. Um, nešto mi je štela važno da kažem što se tiče ove teme. Ne mogu a, trenutno se setim. Ne znam da li pricam pauzu ili ne, pa da se setim. Ajde. Mislim, pre, pre u, u dosta videa snimaka neka djeca su mi ostavljala komentare da sam takva, takva i takva i daleko sam ja od savršenstva i a, opet kažem, mi govorim ono što žel, žel, želite ne vi da čujete, nego ono što ja želim da vi znate o meni. <clears throat> Ipak sam ja donekla neka, neka glumica na YouTubeu e, pričaši o nečemu što, što će vama držati pažnju i vi imate jednu sliku o meni ono što vi mislite uh, kakva ja jesam a zapravo moguće da ima to ogroman procenat uh, uh, istine u tome da ja jesam takva ali uh, nekada ne poznajete uh, sami sebe tako da ne poznajete dosta uh, i ne znate dosta stvari o meni i ovo je jedna, jedna tema jedan video gde, da neke stvari koje ja nerada pričam, uh, sam ispričala, naravno uh, između redova, jer ja ne želim o sebe da pravim žrtvu, ja sam uh, bila ovako, onako zlostavljena, svi smo na neki način bili zlostavljeni od strane profesora uh, ili, ili porodice, društva, kolega ili slično, dakle svako se bori kako zna s tim. <kluh> um, opet mi je misao. Kao što neko nema možda ljubav u životu ili prema sebi ljubav nema, zdravlje nema, nema, nema porodicu, nema, um, <hýham> nema to nešto. Um, ja mogu da imam karijeru i posao, ali ja to don donekle izbega. Dokle će to biti tako, ja ne znam, ali ve, ja, sam, ja sam, došla u neku fazu da ja razmišljam o tome. Pre to je bilo, ja sam strašno kritikovala sebe i a, imala sam grižu saveza što gdje god idete vas će ljudi pitati kako se zoveš, a posle toga će pitati što radiš. Jer to je normalno u društvu. Normalno i da radite, naravno. I ne kažem, a, ne kažem da ni normalno da ne radite, ali je očigledno ako izbjegavate neku sferu u životu, tu nešto, tu, ne, tu nešto ima, tu, tu, treba, na tome treba da radite. Ja, ja smatram da je prvenstveno moj, moj pol, a, cela disforija što se tiče svega, toga, ja polako to rešavam i nadam se da će se indirektno i rešiti i druge stvari koje, koje je izbjegavan donekle. Uh, mislim, mislim da niko nije savršen, naravno, i, i um, ali ja sam sebe izgradila i radila na sebi iz unutra te mere da kada mene neko pita um, šta sam, ko sam, ja nisam. Uh, ja sam pre imala grižu savest i osjećala se loše jer neko spontano... A, ne direktno i, i nesvjesno vas uvradi samim tim što vi niste a, a, profesor, a, doktor ili doktorat, master ili slično uradili u životu i a, smatram, a povr svega, 95% ljudi a, i više ljudi koji su mi bili u krugu i bliskih prijatelja a, i dan danas su i a, ljude i poznanike i ljude koje sam ja imala spontano u životu a, su, su apsolutno su bili baš to što sam rekla, imali visoko obrazovanje i slično. Tako dakle, to govori, to su isto ljudi, imaju svoje kvalitete i n, imala sam ljude koje su bili sli, sličnih obrazovanja kao, kao i ja i, a, i mnogo većih obrazova, obrazovanja, i ne da je to barijera da se, da se ljudi druže u životu i ja sam glavni primjer tome. Ba zato što sam imala sve te ljude oko sebe i imam te ljude oko sebe koji, koji se bore, grizu i um, daju sto postotno i sto posto da uspe u životu, a ja nisam davala bukvalno ni deset posto i um, to, je nešto, to, je nešto, što i dalje ne mogu da, da prokužim šta je taj moment u meni da ja smatram da imam dosta sreće u životu i uh, imat ću sreće uh, dokle god ja odlučim da imam jer to je stvar odluke, to su moje verovanja, ali ja mislim da da umeće uspjeti u životu, uh, naravno da dobro školovanje donekle obezbeđuje vama lepu budućnost, ali ako ako vi nemate umeće i, i, i um, niste iskusni kroz život, ne poznate ljude, niste dovoljno inteligentni da, da uspete u životu, da pre svega da, da, da znate kako živeti, biti sretni i kad imate i kad nemate, onda je sve to uzaludno. Jer ja znam ljude koji ekstremno pate, zarađuju dobar novac, a, a zapravo su nesrećni. Jer a, se nisu bavili sobom, bavili su se svojim školovanjem i... Mora sve da bude u balansu i, i, a, i ova sfera u životu i ona da bi, da bi eto bio neki... Da bi bili donekle zadovoljni, ali... Ja nisam planirala ovaj video ovako, možda sam a, balje zgarila. Buljezga, buljezgarila, pričala jednostavno nedirektno, jer opet kažem, to je moja nesigurnost, moja neka nelagoda i, i ne pričam do detalja sve, jer... Jer opet kažem, ja imam neke svoje metode spontano kako ja, ja izdržavam da ostanem da vrednujem sebe, iako nemam a, karijeru. Pokušavala sam, bilo je tu dosta stvari. Ja sam... Ja sam a, i dan danas mogu da, da lečim ljude reiki energijom, ali nekako moje uvjerenje je strašno bilo da, da treba pomoći ljudima, i, a, a ne tražiti novac zbog toga, a, za, za svoje, za svoje le, a, umeće koje znate. Ali ja sam ulagala ja sam master, um, četvrti nivo master teacher u reiki uh, energiji i to je, to je najveći stepen. I godinama sam u to ulagala mm, vrijeme i htjela da, da to bude također jedna od mojih karijera, ali neš, ne, taj, taj neki, ja sebe nisam u njenoj karijeri shvatila toliko ozbiljno da da ja dam sto postotno, da se ja trudim da taj neki biznis uspe. Tako da, to je nešto što, što ja moram samo sa sobom se borim i da vidim kako, kako uspeti. Do sada sam savršeno uspevala i opet da se vratim na rečenicu koja nikako nisam do kraja završila. Ljudi vas kritikuju direktno i indirektno, nekome je ugraviran od malena da, da mora da ima savršenu karijeru i takvi su im roditelji bili gdje dolazimo do toga da da, da ako, ako poznaju osobu ili pitaju ili osoba naspram nje a, nema to nešto što, što njima ono kao must have a, dugo godina sam se toga sramila ali ja strašno verujem da da, da, je karijera jedna uloga vaša i ne čini vas ko ste zaista. I mnogi ljudi kad bi im ta karijera, karijera, bila oduzeta i ta jedna od tih uloga kad sutra, kad bi, sutra od izgubili taj posao, oni bi bili izgubljeni jer su se poistovjećivali sa tom karijerom i oni su bili direktori, a ne zapravo prvo njihova osobnost, osoba kao osoba, duša, sve ono što, što mi dobijamo u rođenju a posle sve gradimo i jednostavno pumpamo svoj ego i mi smo, mi smo nešto veće, mi smo svi zapravo isto. I um, nemojte neko kritikovati ako ima neke... Pokušajte da razumete tu osobu. Um, ja, ja i dan danas uh, se borim s tim ne radim na tome direktno jer, jer um, možda je to loše, ali ja volim comfort zonu uh, polako. Nekom je treba 10 godina da nešto uspe, nekom treba možda 10 minuta, 10 mjeseci, 10 lupam dana. Svi smo mi drugačiji i uh, svi, svi jurimo, a to je da imamo mir, a, za isto, za i, a, u istom pravcu trčimo, jurimo, to je da, da budemo srećni u životu, da osjetimo sreću i da, da sačujemo ono što nam, što, što nam osmog donosi. A meni ovaj život koji ja živim, koji se trudim, a, ja sam zadovoljna. Vjerojatno da nisam zadovoljna ja bi se trudila da promenim. Tako dakle, da, sve što želim, ostvarim prije ili kasnije, tako da vjerojatno mi još nije došlo do, do ono preko glave da, ja, da ja moram, ali zaista dugi niz godina života to je meni postalo jednostavno normalno. Tako da eto, ispričala sam opet, zaista sam sve rekla, sve kako jeste, nisam detaljisala, ali ko razume razumeće. Um, vi zaslužujete da znate um, ko sam ja i biti transrodna osoba donosi um, nažalost, i ovakve stvari u životu i tako da ako imate nekoga koji um, je sli, uh, slična priča kao ja ne tiče posla, nego transrodnosti i, i imate možda u školi nekoga koji je slična osoba, verujte. Um, Osmeh i uh, razumijevanje te osobe možda će baš utjecati da da svoju budućnost promeni, a ne da kao što je moj slučaj bio da, da izbjegava društvo da jer jesam ja imala loš, uh, loših iskustava u mladosti kad se osoba zapravo razvije kada je najbitnije kako, kako se opori prema sebi kako su je misli na kraju krajeva ovaj, ta škola koja je obavezna, a opet, tu se formirate kao ličnosti. Um, nismo ni svesni koliko, koliko je to sve bitno i... To je nešto što, što su moje razmišljanja, što, što opet kažem, um, je moja sudbina i um, kakva je, takva je, ja sam srećna i pokušavam iz toga da izvučem uh, najpozitivnije moguće. Ljubim vas, volim vas. Nadam se da ovaj video, uh, mislim, definitivno je bio drugačiji od svih drugih. I nadam se da vam se sviđa, da ste ostali, opet kažem, do, do, um, do ove minutaže. Ako jeste, ostavite komentar. Um, m, možete me slobodno kritikovati. Ovo i ono, to govori o vama, vašem um, razmišljanju i uh, iz vašeg ugla gledano na temu posao, karijera, ali um, opet kažem, um, to, to, je, to, je, ono što, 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 je, što, što je, vaše i vaše gledanje na, na, na ovo. Tako dakle, da, um, komentarišite također. A, a, kao što je ovaj video nastao iz prošlog komentara, hvala što dan put a, devojci koja je komentarisala video i ovaj video je nastao zahvaljujući njoj. Komentarišite i recite također koje bi temu voljeli da, da, obradim, da, da pričam. Jer opet kažem, u ovom, u ovom dobu a, karantina je a, meni a, YouTube a, jako zanimljiv i, i, i želim da nastojim da, da snimam video snimke i u tome mi vi možete pomoći. Kao što sam napisala toj da, kao nema što mnogo o tome pričati, a ja sam danas sela i ispričala dosta stvari koje, koje možda i nisam htjela kažem ili možda nisam htjela na taj način da kažem. Tako da vjerujem da što god da želite da vidite o mene i da snimim, ću se potruditi da, da izbetim kao sljedeći video snimak. Ljubim vas, čao